Boris Milošević ima povjerenje Milorada Pupovca, a ima li i Plenkovićevo povjerenje, ostavio je njemu na izbor. On sasvim sigurno je čovjek visokih moralnih načela i postupit će onako kako mu ta načela nalažu. On je svoj mandat stavio na raspolaganje predsjedniku vlade. Predsjednik vlade i svi mi drugi procjenjivat ćemo kako i na koji način odlučivati o toj stvari. Nikola Grmoja iz oporbenog Mosta tvrdi da bi Pupovac trebao biti uhićen. Gospodin Milošević, potpredsjednik vlade, nije ovo radio sam, nego je ovo radio po nalogu Milorada Pupovca, koji vuče sve konce što se tiče glavnog koalicijskog partnera HDZ-a, SDSS-a. Isto tako, ovim je potvrđeno zapravo da je Milorad Pupovac etno-biznismen desetljeća. Saborska oporba zbog istrage koje se provodi prema članovima vlade traži nove izbore. Darko Horvat, razriješeni ministar graditeljstva, prvo okrivljeni u ovom slučaju i sumnjiči ga se da je nalagao dodjeljivanje poticaja tvrtkama ili obrtnicima koje nisu zadovoljavale kriterije natječaja, a da je Boris Milošević poticao na iste radnje, odnosno na zlouporabu položaja i ovlasti. Rekao bih u HDZ-u ništa novo, ništa neočekivano, sve dalje ide po starom. Ali ako pričamo o izborima, mislim da ova vlada već dugo nema moralni legitimitet, ali isto tako morate imati na umu da je loptica bila i sad je u njihovom dijelu terena. Iz HDZ-a poručuju kako je parlamentarna većina čvrsta i stabilna, te da neće biti izvanrednih izbora, a oporbu optužuju za licemjerje. Sad prozivaju predsjednika Andreja Plenkovića da je nezapamćeno prozivao DORH, a zaboravljaju što su sami radili. Zaboravljaju i koliko je Milanović, uvodeći nove standarde u komunikaciji, vršio pritisak na DORH, otvoreno ga optužujući i napadajući nakon afere Janaf. Pritom se podjednako otvoreno hvalio da je kao premijer bio informiran o tajnim izvidima, što je najizravniji udar na neovisnost pravosuđa. No o tome ni riječ iz oporbe. Analitičar Dario Čerepinko smatra kako je ova afera pravilo rada ove, ali i prijašnjih vlada. Gospodin Plenković mora svakako barem u rekonstrukciju vlade, iako bi prijevremeni izbori bili primjereni. Međutim, pitanje je da li bi oni išto promijenili s obzirom da zapravo građani Hrvatske ne kažnjavaju lopovluk, ne kažnjavaju kriminal. Mi smo imali niz primjera, dakle, i premijera, i gradonačelnika, i načelnika, i ministara uhvaćenih s rukama u pekmezu, a koji su ili nastavili svoj mandat ili su se vratili na poziciju. Iz vlade su potvrdili da će se utorak održati sastanak parlamentarne većine na kojoj će se razgovarati o aktualnoj političkoj situaciji. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.